situacija. Evo, nakon malih konsultacija oko mikrofona, slijedi stvar koja je obilježila meni u glavi doba korone, zove se Samac. Traje 13 minuta, ali nećemo. 13 minuta i 8 su vokalize. 8 su vokalize, a još ako nije sound dobar na mikrofon, onda to. Stvarno ćemo ostati sami, mi to nastijeli. Znači, slijedi pjesma Grande Opus, kad ćemo završiti, ne znam, ali prije 13 minuta. Sad su ljudi Samac. Stop.
čujemo malo, samo pogledu, molim te na njega. Volimo Ljubav. Sve je bilo sretno, učinjenje, i tako se zove vidjet će.